Sveta Ano, zaštitnice moja i majko, dopusti mi da se i danas preporučim tvojem zagovoru i zaštiti. Isprosi mi kod Isusa, Sina Božijeg, sve one milosti koje su mi potrebne da vjerno vršim sve svoje dužnosti i da poradim oko svoga vječnog spasenja kao što si ti nekada vršila sve svoje dužnosti i radila oko svoga spasenja. Tvojoj materinskoj ljubavi i brizi preporučujem i svoje rođake i ukućane. Isprosi im milost da sa mnom provedu ovaj dan bez grijeha na slavu Božiju. Svi sveci Božji, osobito ti, zaštitnice moja sveta majko Ano, molite za me kod Boga da stupam vašim stopama, da živim kreposno i sveto i da konačno po vašem zagovoru budem primljen u nebo, da tamo s vama Boga dičim i slavim na sve vijeke vjekova. Amen.